usrećila je ženske i muške uloge u komedijama ili dramama. Oduševljavala publiku svojim upečatljivim pjevanjem i plesom, a novinari su je opsjedali. Zvala se Lea Deutsch. Bila je najpoznatija židovsko-hrvatska, tada jugoslavenska, dječja izvođačica u međuratnom razdoblju. Zahvaljujući njezinom izvanrednom talentu, ili kako je to zagrebački cionistički tjedni list Židov ustvrdio, zahvaljujući njezinoj genijalnosti, mlada je glumica bila proglašena čudom od djeteta. Nastupala je u kazališnim komadima, operama i operetama renomiranih nacionalnih i međunarodnih autora i skladatelja. Na kulturnoj sceni pobuđivala izniman interes i sve oduševljavala. Čak su i najstroži kritičari morali priznati da se kazališnom pozornicom kretala na začuđujuće prirodan i samopouzdan način, s dojmljivim glumačkim instinktom za dramsku radnju i retoriku. Oni koji su uspjeli vidjeti i doživjeti njezinu glumu, proglašavali su je fenomenom za sebe. U 9 godina umjetničkog djelovanja Lea Deutsch odigrala je bezbroj glavnih i sporednih uloga. Svakom je liku udahnula život. O tome su svjedočile njezine profesionalne geste, njezin ekspresivan izraz lica, njezina bujna retorika. Kulturni je svijet bio očaran njome i pred njom je prostor crveni tepih. Filmaši i kazališni djelatnici pozivali su je da umjetničku karijeru nastavi izvan Hrvatske i Jugoslavije, u Parizu i Tel Avivu. Diljem svoje zemlje, Lea Deutsch gostovala je na brojnim jubilarnim proslavama. Nakon uspješnih scenskih nastupa, njezini su joj obožavatelji darivali buketima cvijeća. Zagrebačkoj su radio postaji obožavatelji slali pisma naslovljena na nju. Molili je za kartice s autogramom, te su samo za nju pisali pjesme i operete. Međutim, dok su Židovi u Jugoslaviji sve do početka 1940-ih mogli živjeti u miru i posvetiti se uobičajenim poslovima, u Njemačkoj i nekim drugim dijelovima Europe širio se nacionalsocijalistički teror. U travnju 1941. su progoni, deportacije i istrebljenje židovskog stanovništva doprli i u jugoistočnu Europu. Kada su u kasno proljeće te godine hrvatski fašisti, ustaše, Lei Deutsch izrekli zabranu bavljenja glumom nakon stupanja rasnih zakona na snagu, ona je bila psihički slomljena. Nikada više nije joj bilo dopušteno da stupi u kazalište, niti u ulozi glumice, niti kao gledateljica. U pismu Ministarstvu unutrašnjih poslova Nezavisne države Hrvatske, Lea Deutsch izrazila je nadu da će zbog svoga dugogodišnjeg važnog umjetničkog djelovanja biti pošteđena rasnih zakona. Puna nade i očekivanja, u tom je pismu dala do znanja kako će svojom predanošću i nadalje služiti Hrvatskoj Italiji, koja ju je tako toplo već kao sasma malo dijete primila. Uzalud. Unatoč beznadnoj situaciji, Lea Deutsch i njezina obitelj vodili su neumornu borbu za preživljavanje i pružali otpor sve dok ona, njezina majka, njezin brat, na posljedku u svibnju 1943. godine nisu bili uhićeni i deportirani u pravcu Auschwitza. Nekoć proslavljena glumica izgubila je život sa svega 16 godina. Knjiga Lea Deutsch, dijete glume, glazbe i plesa, povjesničarke Martine Bitunjac, objavljena je 2019. godine na njemačkom jeziku u Leipzigu. A hrvatsko izdanje knjige objavljeno je u ožujku 2021. godine u izdavačkoj kući Srednja Europa. U godini čitanja i uz potporu Ministarstva za kulturu i medije i Grad Zagreb.